Ulaskom u Europsku uniju Hrvatska dobiva mnoga prava, ali i obveze. Jedna od njih je i prilagodba regulativa u području osiguranja. Pod pokroviteljstvom Croatia osiguranja u Zagrebu se održala konferencija pod nazivom Usluge, konkurencija i unutarnje tržište u sklopu projekta Euforija. Ovaj projekt okuplja vrhunske stručnjake iz Hrvatske i inozemstva s naglaskom na razmjenu iskustva sa zemljama koje su prilagodbu već prošle. Hrvatska je u području osiguranja uskladila pravne stečevine s Europskom unijom, a ulazak u Europsku uniju neće značiti nikakve veće promjene. One promjene koje očekujemo prvenstveno kroz konkurentnost manje u cjenovnom dijelu, a više kroz kvalitetu usluga i inovativnost gledajući nove proizvode. Croatia osiguranje najstarije je i najveće osiguravajuće društvo u ovom dijelu Europe, koje se već gotovo 128 godina brine o sigurnosti građana u zemlji i regiji. Danas ne postoji potreba osiguranika na tržištu na koju ne mogu odgovoriti novim i jedinstvenim proizvodom. Tu će tradiciju nastaviti i kada Hrvatska bude dio Europske unije, što su dokazali brzom i efikasnom prilagodbom novim uvjetima poslovanja u budućnosti.